večer. Gnjev dolazi u podlozi bijesa. I tada pomislim kako jednako smo krivi svi. I da zaslužujemo sve ove patnje trpjeti. Sjeti se da bolje ne može, jer to što danas vredi možda sutra više nije tu. Ako nestane i to, tko mi nudi utjehu? Zaslužujemo sve loše što se događa. Kula je izgrađena našim rukama. A krivi smo za sve loše što se događa. Slažeš li se i ti da ljubim promjena? Vaša pomoć. Ajde, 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 više, više, više. We'll be right back.
Hvala lijepa, mi smo bili Bad Mushrooms.